polazak u vrtić predstavlja zaista jedan veliki događaj u životu djeteta, ali i roditelja. Djetetu može biti teško i zastrašujuće to prvo odvajanje od porodice i ostajanje sa nepoznatim odraslima i djecom, a ni roditeljima nije puno lakše. O tome kako se najbezbolnije prilagoditi ovom novom životnom razdoblju, ovog jutra razgovaram sa psihologinjom i psihoterapeutkinjom Đanom Lončaricom u okviru naše redovne rubrike Pitali ste. Đana, dobro vam jutro. Dobro jutro. Kako ste? Jeste se naspavali? Pa dobro je, moglo je i bolje, ali može proći za danas. Uglavnom ćemo se razbuditi sada zajedno sa našim gledateljima. Pričat ćemo o jednoj zanimljivoj temi koja se tiče svih roditelja, ali i baka, nena, deda. Svi imaju isto pitanje kada je dijete spremno za vrtić, koje su to godine kada je dijete najspremnije da ga pošaljemo u vrtić. Pa da, evo, tu se i pedijatri i psiholozi slažu. Pedijatri kažu da je to 3 godine kada imuni sistem djeteta, znači, dovoljno dobar, a evo, psiholozi govori 3 godine zato što dijete s 3 godine dobija pojam za igru i za nekako kontakt sa socijalizacijom sa drugom djecom. Do 3. godine dijete onako nema taj osjećaj za druge, za drugu djecu, tako da evo, 3 godine se smatra da je to jako dobro vrijeme i razvojni period kad dijete može krenuti u vrtić gdje on u stvari ono uči nevjerovatne vještine koje ne može naučiti nigdje drugo osim sa svojim vršnjacima. Zbog ubrzanog načina života, mnogi roditelji su primorani da dijete pošalju i ranije u vrtić sa godinu dana, pa čak i nešto ranije u jaslice. Kako u tom slučaju roditelje najbolje pripremiti na to razdvajanje od djeteta, kako im olakšati taj sam proces razdvajanja? Da, pa to sigurno nije jednostavno, ali evo, niko to neće raditi ako nije zaista potreba. Ono što je jako važno da se kaže da u stvari je za roditelje važno da su prisutni u životu djeteta i da se roditelji svaki dan vraćaju po dijete u vrtić i da će to dijete u stvari, kad malo naraste, imati spoznaju da roditelj uvijek dođe po njega i razviti jednu sigurnu privrženost. Ono što je jako važno u stvari reći da je kvalitet provođenja vremena s djetetom nekad mnogo važnije od kvantiteta. To znači provesti nekoliko sati dnevno s djetetom, ali u smislu uključenosti te jedne zaista iskrene ljudske prvo, pa onda i roditeljske prisutnosti gdje smo mi zainteresirani za ono što nam djeca govore i za ono što žele da podijele s nama, je mnogo važnije nego biti prisutan fizički možda 10-12 sati, a biti na drugim sadržajima, na mobitelima, televiziji, gdje nekako nismo svjesni prisustva djece. Znači, kvalitet, a ne kvantitet, je ono što definitivno evo, je važno za djecu, a i za roditelje. Ja, ponašanje roditelja zapravo ima presudnu ulogu kada govorimo o prilagodbi djeteta na vrtić. Kako se treba roditelj postaviti? Spomenuli ste to razdvajanje djece i roditelja samim činom dolaska u vrtić. Mnogi roditelji čini se prave tu grešku i samo nestanu da dijete ne bi imalo problem, da ne plače, da nemaju taj problem oko razdvajanja. Međutim, vjerujem da to ostavlja neke dublje emocije i poteškoće za dijete kada ne vidi gdje je roditelj otišao, kada se nisu pozdravili, kada nije svjestan zapravo šta se desi. Da, pa djeca koja evo, imaju već djeca od 3 godine mogu razumjeti da roditelj negdje ide, a da će se u stvari vratiti po njih. Važno je da roditelj previše ne dramatiziraju taj događaj, to ne znači da nemaju pravo na svoje emocije i na neku tugu i na to da će im biti teško, ali ne prave previše dramu i u stvari ne plaše se previše, jer ono što mi znamo je da djeca u stvari vrlo jasno osjećaju emociju roditelja i da djeca intuitivno nekako modeliraju, odnosno imitiraju roditeljsko ponašanje. Tako da u stvari ta anksioznost roditelja za koje roditelj misle da se ne prepozna jer je možda ne govori, djeca uvijek prepoznaju i u stvari postaje i njihova emocija. Evo, za sve one roditelje koji nas gledaju i imaju namjeru da upišu dijete u vrtić, dakle, koje su to neke osnovne stvari koje se tiču pripreme djeteta, ali i njih samih pred sam polazak u vrtić? Pa evo, važno je da razgovaraju s djetetom, znači koliko može, naravno u odnosu na razvojnu dob djeteta, nije isto da li dijete ide u vrtić 2 godine ili 4 godine, to je u stvari velika, iako to nije puno vremena, 2 godine, u tom dobu to je zaista velika razvojna razlika, da objasni u stvari djetetu da je to njihova jedna vrsta obaveze i da će tu sretat vršnjake, da nekako oni budu
pozitivni i otvoreni prema tome. Da ne budu previše uplašeni i da ne budu ograničavajući, jer će u stvari dijete evo to da shvati. Ono što mi nekako i znamo da će djeca jako voljeti poslije vrtić. Možda neće u početku dok se ne naviknu, ali poslije djeca žele da idu u vrtić. Djeca koja imaju 4-5 godina ne žele da ostanu u kući, žele da se druže, da idu u vrtić. U vrtić je u stvari jedna priprema i za školu poslije i jedan resurs socijalizacije koju, evo, bez obzira koliko je djece u kući i koliko se roditelji trude, nigdje dijete ne može naučiti toliko brzo i u kognitivnom i emocionalnom smislu kao u grupi vršnjaka. Jer smo mi socijalna bića, nekako rađamo se u grupi, umiremo u grupi, zaista grupa ljudi, ljudi su zaista nekako naš uvijek resurs rasta i razvoja, a resursi nekako samoregulacije onoga što mi osjećamo. Dakle, vi biste uvijek preporučili vrtić i socijalizaciju? Tako je, u određenom dobu. Znači, iznad treće godine djeca zaista su nekako spremna da idu u vrtić. Naravno, to ne mora biti pravilo. Nekako treba uvijek uzeti u obzir kontekst. Jel, neka djeca zbog nekih zdravstvenih poteškoća možda i ne mogu. Tako da, evo, ono što je jako važno u stvari da ni od čega se ne pravi prevelika drama, da normaliziramo i da shvatimo da neka djeca i neće ići u vrtić. Ja nisam htjela ići u vrtić, bila sam vrlo onako neprilagođeno dijete u vrtiću. Školu sam jako voljela. Tako da, evo, nekako uzmemo u obzir i kontekst. Neka djeca zbog nekih, ne znam, neka djeca su bolesna, možda su bila hospitalizirana, imaju taj neki strah odvajanja od institucija i da to nije ništa strašno. I nekako je važno da uvijek s otporom radimo tako da ga prihvatimo. Da ne ružimo dijete što plaće, da ga ne ružimo zato što osjeća ljutnju ili strah ili što ne. Nego jednostavno da prihvatimo te emocije i da dijete ima pravo da ih izrazi. A kako na najlakši način to prihvatiti? Često kažemo da je dijete razmaženo, da ne možemo da ga kontrolišemo, a u biti čini se da ga ne slušamo dovoljno. Upravo to kada imate izlive bijesa, jel, pogotovo je to ti tantrumi koji su izraženi kod dvogodišnjaka i trogodišnjaka, kako ih na najlakši način podnijeti, umiriti i ublažiti? Ja inače, evo, nekako kazna djeluje samo trenutno. Ja sam godinama radila sa ovisnicima o drogama u komuni. Nekako sam i gore vidjela da zaista kazne nemaju dugo, ni kod djece, ni kod odraslih ljudi nemaju dugoročan efekat. Ono što mnogo ima veći efekat, to je pozitivno potkrepljenje. Ako želimo da djeca imaju neka ponašanja koja su nam značajna, prvi način je da mi imamo ta ponašanja. Ako želimo da djeca čitaju knjige, onda mi moramo čitati knjige. Ako želimo da nam djeca ne puši, onda mi ne smijemo pušiti. A druga stvar je u stvari da pozitivno potkrijepimo. Znači da ono što nam se dopada, jako potkrijepimo, pohvalimo, nagradimo. Ne u smislu materijalne nagrade, nego u smislu jedne je roditeljskog jednog prihvaćanja, jednog, da kažem, ponosa, neke verbalne pohvale. Isto tako, evo, važno je nekako da kažemo da neke negativne stvari ili nešto što nije u redu, da možemo ignorisati. Jer nekad roditelji na te tantrume ispunjavaju te, da kažem, želje djetetu ili nekako... To je najveći strah, da ne razmazimo dijete. Tako. Kako napraviti tu granicu? Kako prepoznati kada dijete ima izlive bijesa koji nisu opravdani, a kada da priđemo, da ga uzmemo? Možda tako što ćemo sebi objasniti da mu trebaju granice, jel? Da sutra ako ne budemo mi postavili te neke granice, da dijete neće imati samo granice, da sutra će biti u opasnosti, ne znam, od nepoželjnih oblika ponašanja od strane vršnjaka, od nekih drugih grupa koje nisu dobre. Znači, koja bi bila, ako postoji neka forma, onda je to ljubav plus granice. To znači toplina u pristupu, ali isto tako poruka šta je nekako dobro za dijete, šta nije dobro. Znači, postavljanjem granica djeci mi ih u stvari štitimo i sebe štitimo. Mi sebi moramo postaviti neke granice u nekim ponašanjima. I djeca to vide. Djeca vide roditelje koji sebe znaju nekako da regulišu, koji znaju da postavi sebi granice, a roditelj koji to ne znaju, pa sigurno da neće ni djeca onda znati. Da, kada govorimo o djeci koja su već u vrtiću, dakle iznad 3 godine, često kod njih primijetimo neko ponašanje koje preuzmu iz okoline od druge djece i to tu
najčešće govorimo o neprimjerenim riječima, možemo ih tako nazvati. Kako na to uticati? Da li ignorisanjem? Jer kod njih često izazove smijeh kod odraslih. Jeli? Kada čuju da dijete kaže neku neprimjerenu riječ, na početku je to smijeh, a kasnije to već prerasta u frustraciju kada se ne može zaustaviti. Mislim da je važno ni u čemu ne pretjerivati. Ono kao neka zlatna sredina u svemu. Znači, naravno da će svaki roditelj željeti da njegovo dijete ne koristi vulgarne riječi, ružne riječi. Međutim, neće se ništa strašno desiti ako nekad i koristi. Znači, opet je važan taj vlastiti primjer. Naravno da će dijete iz vrtića donijeti neke riječi, donijeti neke stvari, ali opet će to dijete prevladati ono što je kući prisutno. Jer dijete je najviše vremena opet kod kuće i najviše se identifikuje sa svojim roditeljima. Tako da, evo, svjedočiti vlastitim primjerom, ignorisati nekad neke stvari koje ne želimo, možemo i objasniti. Ono što je često se dešava da u stvari roditelji zabrane nešto djeci, a djeci baš nije jasno zašto je to loše, zašto to nije dobro. Nekako nemaju, naravno, prilagoditi to razvojnoj dobi. Mi ne možemo djetetu od 5 ili 10 godina objašnjavati filozofski neke koncepte i zašto je to tako. Ali ja dosta radim s djecom psihoterapiju i nekako vrlo lako nagradim ono što mi se dopada ili jednostavno ako vidim da idu u jednom smjeru koje nije dobro možda za njih ili koje remeti rad, ja im ponudim nešto drugo. Djeca vrlo lako, onako, ako osjete tu energiju s druge strane, krenu za sadržajima. Ako vi njima ponudite neku igru ili nešto da rade s vama ili da se uključe, on će brzo zaboraviti ono možda što nije adekvatno i jel žele u stvari evo, da neko s njima provodi vrijeme i da se zabavlja. Ja. Vraćamo se ponovo kratko na temu vrtića. Ono što je zanimljivo je sad da roditelji kada odluče da pošalju dijete u vrtić, nakon jako kratkog perioda odustanu. To je vjerovatno nakon 2-3 jutra kada im teško padaju ti rastanci, kada ih možda tete iz vrtića nazovu, pozovu, kažu da dijete teško podnosi, da plače, da bi trebali doći po njega. Kako to prebroditi? Pa kako ostati dosljedan? Pa sve je proces u stvari. Evo, neka djeca koja treba vremena da se djeca prilagodi na vrtić, isto kao što je treba vremena da se djeca prilagode na školu. Neka djeca evo, imaju te iste probleme kad krenu u školu, imaju problem sa strukturom, ali u suštini evo, treba biti uporan i treba biti otvoren. Znači, ne treba djecu sputavati, to je jako važno. Znači, sputavati i da kažu kako se osjećaju, da se isplaču, da se požale. Znači, i ne ljuti se na njih što je to tako, nego dati im prostora, jer kad djeca imaju prostora da odžaluju ili da kažem budu ljuti zbog nečega, onda imaju i prostora da budu drugačiji. Znači, da bismo bili sretni, moramo naučiti da smo nekad i tužni i nekako doživjeti tu emociju, pokazati kako djeca, tako i mi odrasli. Đana, koliko je teško ne upoređivati djecu? U biti, možda sam pogrešno formulisala pitanje, koliko na djecu to pogrešno utiče kada roditelji upoređuju njih sa drugom djecom, kada kažu vidiš kako onaj dječak sluša, sjedi, ne plače, ne baca igračke, slaže igračke. Koliko zapravo to utiče na njihovu psihu, a da mi toga nismo ni svjesni? Ma da, djeca ne vole da ih upoređujemo, isto kao što mi ne volimo jel, da se upoređujemo. No što je jako važno, da svako je dijete drugačije i da imamo individualiziran pristup kako mi koji radimo s djecom, tako i roditelji. I da roditelji budu svjesni da ne može dijete biti u svemu dobro. Ja se s tim dosta srećem u praksi nekako gdje roditelji imaju jako velika očekivanja od djece. Naravno, iz najbolje namjere. Međutim, ta velika očekivanja nekad vodi u potpuno drugu neku stranu. Vodi u otpor djeci prema školi, nekad prema učenju. Zato što nije realno da dijete bude dobro u svemu. I u matematici, i u umjetnosti, i u nekako prirodnim nekim naukama. Jako je važno vidjeti šta dijete voli, prepoznati njegove ili njezine talente i podržati ga u stvari u tome. Ne možemo svi biti ni naučnici, ni umjetnici, ni modeli. Nekako je važno da se pozicioniramo i nađemo nešto u čemu se mi dobro osjećamo. Odnosno, prepoznamo gdje nam se djeca dobro osjećaju. Mi ovog jutra idemo i slikom u jedan od sarajevskih vrtića. Riječ je o vrtiću Kids Land u kojem se trenutno nalazi naša kolegica Jovanka Nina Todorović. Nina, dobro ti jutro.
Dobro jutro, Minja. Evo nas, kao što si rekla, u jednom od sarajevskih vrtića. S nama je vaspitačica Admira Šuško i ona će nam upravo iz prve ruke reći kako sve to izgleda, kako izgleda odvajanje roditelja od djece i taj prvi dan u vrtiću i generalno kako se dijete socijalizuje. Možete nam dobro jutro i možete nam na početku reći kako uopšte ide taj proces kada dijete dođe u vrtić, kako to prihvataju roditelji, kako djeca? Dobro jutro prije svega svima. Adaptacija je proces kroz koji većina djece, odnosno skoro sva djeca, da kažem, prolazi. Mada se nikad ne može reći tačno koliko će trajati sam proces adaptacije. Za neku djecu traje vrlo kratko, par dana, dok je za neku djecu moguće da će trajati i do dva mjeseca. Jako važna uloga je roditelja u samom procesu adaptacije, iz razloga što roditelji nekad to, da kažem, mnogo teže prihvate u odnosu na djecu. Stoga mi vrlo često savjetujemo roditelje da prilikom polaska djece u vrtić, odnosno prvog dana recimo u vrtiću, da djecu prilikom dovođenja u vrtić što brže, da kažem, predaju u vrtić iz razloga što ukoliko se duže roditelji pozdravljaju sa djecom, grle. U tom slučaju sigurno da će djeca osjetiti više uznemirenost roditelja i zabrinutost, a u stvari dolaze na mjesto gdje treba da im bude lijepo, da uživaju, da se igraju, odnosno tako i mjesto i predstavljeno od strane roditelja. Tako da naravno roditelj treba da se pozdravi sa djetetom, poljubi, zagrli svoje dijete, ukoliko je starije, da objasni djetetu da ide na posao i kad završi da će doći po dijete. U tom slučaju mnogo brže prođe, da kažem, odnosno dijete se brže smiri u odnosu na to kada osjeti roditelj uznemirenost. U tom slučaju duže i, ne znam, traje sam proces dok se smiri, odnosno plakanje. Na koji način vi njima pristupate upravo kada prvi put dolaze i kada su to prvi dani vrtića? Kako i na koji način radite s njima? Obično prije samog polaska djeci u vrtić organizujemo prije svega jedan informativni razgovor sa roditeljima da bismo mogli mi predstaviti roditeljima rad našeg vrtića, odnosno sam bioritam vrtića, ali isto tako i da bi nas roditelji upoznali sa karakteristikama svog djeteta. Kako bi mi mogli naravno da prenesemo i ostalim odgajateljicama ukoliko dijete ima neke posebne navike, kako bi dijete kad krene u vrtić osjetilo da tu ima nešto svoje, nešto na što je već naviklo od prije. I također vrlo često savjetujemo roditeljima da ukoliko dijete ima neku svoju omiljenu igračku ili dekicu, u zavisnosti od uzrasta, da ponese tih dana, da kažem, u procesu adaptacije, kako bi baš to osjetilo da ima nešto svoje prije nego što se navikne na sam prostor odgajateljice i vrtić, da kažem, osjeti svojim mjestom, mjestom gdje pripada. Koje je najbolje vrijeme, odnosno uzrast da dijete krene u vrtić? Da li je to 2, 3, 4 godine? Znate kako, to je također individualno, odnosno dakle upis u vrtić počinje od 6 mjeseci do polaska u školu. I vrlo često proces adaptacije kraće traje za djecu koja su starija, odnosno da kažem odgojne grupe, u odnosu na djecu koja su u jaslicama. Iz razloga što vi starijem djetetu možete objasniti zašto ostaje u vrtiću, da se igra, da uživa, da nauči neke nove igre od svojih odgajateljica i da će mama doći brzo kad završi sa poslom. Dok vi, recimo, da kažem, mlađoj djeci, odnosno bebama, ne možete objasniti. I onda, da kažem, sam proces bude malo duži iz razloga što je teže da se navikne na sam prostor, na odgajateljice, na drugare, da kažem, iz razloga što je to sigurno prvi susret sa kolektivom i odvajanje od roditelja svakako. Možete nam pojasniti koliko je idealno u stvari da bude jedna grupa djece da bi se adekvatno i lakše radilo s njima? Broj djece, dakle, jeste prema pedagoškim normativima i standardima svakako, odnosno što je mlađa odgojna grupa, tim je sigurno bolje i tako je odnosno i preporučilo da bude što manji broj djece. Jer u mlađim odgojnim grupama odgajateljice više trebaju da posvete, da kažem, prvo pažnje, ljubav i njege, a zatim i sam odgojno-obrazovni proces u odnosu na starije grupe gdje su djeca i samostalnija.
I šta je to što vi roditeljima kažete, evo sami ste rekli da nekada to ujutro jako dugo traje, ti rastanci sa djecom, nekada roditelji stoje pred vrtićem i ne mogu još da odu jer ne mogu da shvate da dijete ostaje samo, da plače. Šta je to, kako im pomoći da i oni prevaziđu taj period? Prije početka samog, dakle, odnosno polaska u vrtić, bitno je da roditelj djetetu objasni, odnosno da ga već na neki način uvede u bioritam vrtića, da dijete zna šta očekuje kad dođe u vrtić. I obzirom da roditelji pričaju u pozitivnom smislu, naravno, za vrtić, i kada dođu ispred vrtića, ukoliko se uznemire, naravno, roditelji osjećaju zabrinutost, što je i razumljivo, dok ne osjeti, da kažem, sigurnost i povjerenje prema nama. Tako da u tom slučaju jako je važno da roditelj kada preda dijete odgajateljci, da što prije, dakle, ode, da kažem. Ukoliko se duže zadržava, da, ne znam, gleda kroz prozor, prati da li se dijete smirilo, onda se i samo dijete zbuni. Nije mu jasno zašto je roditelj zabrinut ako ga ostavlja na mjestu gdje će da uživa, kao što mu je već prethodno rečeno. A ako dijete ima, na primjer, problem i dalje se ne može naviknuti na vrtić i da taj proces, možemo reći, traje, šta onda u tom slučaju radite? Svakako se savjetuje roditeljima da ostaju istrajni, dakle, u samom dovođenju djece u vrtić, odnosno da djeca dolaze redovno. Također je vrlo važno na početku, dakle, prvih dana, da dijete ostaje kraće u vrtiću, kako ne bi doživjelo, da kažem, šok od cjelodnevnog boravka u nepoznatom prostoru sa nepoznatim odgajateljcama i samim procesom socijalizacije sa kojim se većina djece susreće, da kažem, po prvi put. Tako da je veoma važno da prvi dana ostaje kraće i kako vrijeme prolazi da se taj period povećava, tako da dijete i ne osjeti u suštini, a već se navikne na sam prostor, na odgajateljce i sve ostalo, odnosno cijeli bioritam vrtića. Najčešće je, dakle, taj, da kažem, kraći proces otprilike do 12 sati iz razloga što, odnosno to znači par sati, kada je vrijeme usmjerenih aktivnosti, radionica, iz razloga što od 12 sati je vrijeme za odmor i spavanje. I tad nekako najčešće se djeca sjete i svojih roditelja i kuće u tom periodu kad se sve smiri, da kažem. Dok je njihova pažnja i koncentracija usmjerena na neki zadatak, tada to ide mnogo lakše. Nemaju vremena ni da se sjeti. Gospođo Šuško, hvala vam na ovom razgovoru. Minja, evo, čuli smo kako se djeca u ovom vrtiću snalaze. Činjenica je da svi prođu taj period i da se na kraju djeca vežu i za vaspitačice i za vrtić kao svoju kuću. Nina, hvala ti. Evo, gospođo Đana, čuli smo, dakle, iz prve ruke kako to izgleda iz perspektive vaspitačica koje ostaju sa tom djecom. I ono što je zanimljivo jeste da upravo kada govori o tom razdvajanju djece, jeli, da trebamo reći djeci gdje idemo, kada ćemo se vratiti, kako bi djeca bila svjesna šta se zapravo desilo. Tako je, važno ih je nekako uputiti, evo, podijeliti s njima da djeca znaju gdje idu i zašto idu. I ono što evo još nismo možda rekli, ali mi u stvari ne znamo kakva je porodična atmosfera djece koja dolazi u vrtić. Neka ta atmosfera je dosta nekako može biti nepovoljna za djecu. Znači, neke porodice ili roditeljski stilovi nekad nisu odgovarajući ili se roditelji ne slažu u odgojnim stilovima. Imaju potpuno različite odgojne stilove kad majka govori jedno, otac drugo, tako da evo i ta klima i odnosi u porodci i to da li je, kakva je to porodca, koliko je funkcionalna, u stvari utiče na prilagođavanje djeteta u vrtić. Tako da evo, ljudi koji rade s djecom moraju biti svjesni uvijek, jer mi kada nam dijete dođe na psihoterapiju, mi dijete uvijek gledamo kao simptom porodice, nekako uvijek na kraju se bavimo roditeljima i razgovaramo sa roditeljima mnogo više nego s djecom, jer djeca su zdrava, ona su u stvari, jel, mi smo ti odrasli koji imamo poteškoće i te poteškoće se onda manifestiraju kroz djecu i njihovo ponašanje. Oni su naše ogledalo. Tako Đana, je. Hvala vam puno što ste ovog jutra govorili hvala za sunčano vama. Jutro i vjerujem da ste svojim savjetima pomogli svima onima koji su imali neke dileme ili dvojbe oko vrtića. Hvala vama na poziv.